Ovo ti je naš lounge bar. Aha, pa lijepo. I šta se radi tu? To kad nekom dođe obitelj ili pas, onda ih tu smjestimo. Ne postoje moderno, a nema nikog sad. Viš, ovo je požarni aparat. Da. Jednom sam napravio požar pa su to stavili tu. Zapalio si nekog iz obitelji? Zapalio sam se za strinu. Molim? Zapalio sam ti košulju. Ne kužim. Jesu ovo prave cigle? Nisu. Znao sam. A jesi znao da si Srbin? Nisam ja Srbin. Čim negiraš, znači da jesi. Ovo mijenja dosta stvari.